Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. Mi se danas bavimo osnovnim defanzivnim manevrima u borbi zrak-zrak izvan vizualnog dometa. Engleski se to naziva Beyond Visual Range, skraćenica BVR. Letimo na MiG-29S, naoružani smo sa nekoliko vrsta raketa. Na ovim vanjskim nosačima imamo rakete R-77. To su aktivno radarski vođene rakete takozvane Fox 3 kategorije, što znači da se u konačnoj fazi mogu potpuno samostalno navoditi na cilj. Osim njih, tu na ovom unutarnjem nosaču imamo R-27, poluaktivno radarski vođenu raketu, Fox 1 kategorije, i imamo na lijevom nosaču još također R-27, ali u toplinski vođenoj verziji, ima oznaku T. Kod nje je zgodno što ona ne upozorava protivnički zrakoplov da ste ispalili raketu na njega. S druge strane, imamo F-18 američke ratne mornarice. On je naoružan prvenstveno raketama AMRAAM, AIM-120, ima ih 6 komada. To su također aktivno vođene radarske rakete, slične 77-icama, Fox 3 kategorija, i još na vrhovima krila ima dvije rakete toplinski vođene kratkog dometa Sidewinder. 1 na 1 nije nešto što je baš jako često možda u stvarnom životu, no međutim ovo je više onako školski primjer radi demonstracije principa. Inače, ako niste još dosad pogledali tutorial za borbu protiv raketa zemlja-zrak na Suhoju 25T, preporučujem da ga pogledate jer ima nekih principa koji su vrlo slični. Za početak, pustit ćemo pauzu, aktivirat ćemo mod 2 za borbu izvan vizualnog dometa i uključiti radar. Naš prijemnik radarskog zračenja nam javlja da je nekakav lovački zrakoplov točno ispred nas. Za sad još samo u modu pretraživanja. Sa desnim Altom i I uključit ćemo Track While Scan mod, vidimo ga ovdje. I vidimo da se tu sad pojavila nekakva meta koju naš radar prati. Znači mi smo sad u onom modu gdje naš radar prati ovu jednu metu, no međutim i dalje pretražuje teren područja ispred zrakoplova i što je vrlo bitno, ne upozorava ga da ga pratimo. Možemo smanjiti skalu na 50 km. Sada vidimo opet ove tu oznake debele crtice. Odabrali smo raketu R-77. Imamo njen maksimalni domet, minimalni domet i ovo u sredini je takozvana no escape zona. Sad ćemo se još malo približiti. Znači idemo jedan prema drugom i približavamo se prilično brzo. Naš radar je sada automatski prebacio u single target track mod. Znači mod gdje prati samo jednu jedinu metu. Ovo je oznaka same mete, znači ovo je on. Ovo je domet, skala 50 km. Znači uskoro ćemo ući u maksimalni domet naše rakete R-77. I vidimo tu da nam se protivnik približava, da ide točno na nas. Makar možemo sada ispaliti raketu, to je smoći ćemo kroz par sekundi, za sad to nećemo napraviti, nego ćemo pustiti njega da ispali raketu. Prvi, a mi ćemo zatim demonstrirati osnovni defanzivni manevar. Evo ga, sad imamo na head-up displeju obavještenje da smo u dopuštenom dometu i da možemo lansirati raketu. F-18 sada već vjerojatno lansiraju raketu na nas. No međutim, zašto naš prijemnik radarskog upozorenja nas na to ne upozorava? On još uvijek se pokazuje kao da je u običnom scan modu.
Pa zato što i F-18 također poput nas koristi ovaj track-while scan, odnosno prati i pretražuj mod koji ne upozorava prijemnik radarskog zračenja, pa čak može i ispaliti raketu Fox 3 kategorije bez da upozori metu, to jest avion na koji je ta raketa lansirana. Znači u ovom trenutku mi možemo pretpostaviti da oni spaljuju raketu na nas, makar još nemamo upozorenje. Jer raketa će u prvoj fazi letjeti bez da upali vlastiti radar. Biće navođena radarom samog F-18 koji je lansirao, ali mi za sad još nemamo upozorenje. Još je predaleko da bismo je vidjeli, znači nekakav oblak tu ispred nas, ali možemo sa velikom sigurnošću pretpostaviti da ju je lansirao. Što ćemo znači prvo napraviti? Prvo ćemo zakrenuti u jednom smjeru, može biti lijevo, može biti desno, za nekakvih 30 stupnjeva. Time će naš radar još uvijek moći pratiti F-18, znači imat ćemo lok na njega, ali prisilit ćemo njegovu raketu da manevrira. Naime, svi raketni projektili imaju jednu zajedničku stvar. Nakon lansiranja raketni motor radi jedno prilično kratko vrijeme. To vrijeme se mjeri u sekundama i obično nije dulje od 15 sekundi. To je ona faza u kojoj vidimo onaj gusti debeli dim iza rakete. Nakon toga, kad raketni motor potroši sve gorivo, on se gasi. I to je točka kad raketni projektil ima najveću energiju. Nakon toga energiju može samo gubiti. Idealan cilj za raketu zrak-zrak, pa i isto vrijedi i za zemlja-zrak, je zrakoplov koji leti točno ravno prema njoj, na nekakvoj srednjoj ili velikoj visini. U tom slučaju ona ne treba manevrirati, ne treba trošiti previše energije, leti kroz zrak koji je relativno rijedak i vrlo je velika šansa da će ga pogoditi. Kad mi zaokrenemo u lijevo za tih nekakvih 30 stupnjeva, onda ju prisiljavamo da ona zaokreće u desno, jer sada mora uzeti u obzir i preticanje, mora ciljati jednu točku koja je negdje ispred našeg nosa zrakoplova, a da bi to ostvarila, cijelo vrijeme mora oštro zaokretiti. Čim oštro zaokreće, naglo gubi brzinu i energiju koju više ne može nadoknaditi. Znači, mi sada za početak zakrećemo u lijevo. Evo ga. Sada smo došli u fazu da je raketa Amram upalila svoj aktivni radar. I sada nas potpuno samostalno prati. Evo, naš prijemnik radarskog zračenja je to prepoznao. I što ćemo napraviti sada? Sada ćemo se za početak vratiti opet u smjeru prema protivničkom zrakoplovu. Evo, još uvijek imamo lok na njega. Vidimo znači po ovom tu kružiću da još uvijek imamo lok. Naš radar ga još uvijek vidi. Nakon toga ćemo ispaliti dvije rakete, možemo jednu, ali za svaki slučaj neka budu dvije R-77. I nakon toga ćemo još malo zakrenuti u desno i obrušiti se prema zemlji. Istovremeno ćemo izbacivati radarske mamce čefove. Time postižemo nekoliko stvari. Kao prvo, ova raketa koja je sad skretala u desno da nas presretne, sada će opet morati zaokretati oštro u lijevo. Jer ćemo je preći sa desne na lijevu stranu. Nakon toga kad se mi počnemo obrušavati, morat će i ona također manevrirati još prema dolje, što će joj dodatno oduzeti energiju. Spustit će se, da bi naslijedila, spustit će se na manju visinu gdje je zrak puno gušći, opet gubitak energije. I još ćemo ju dodatno zbunjivati sa radarskim mamcima i povećavati mogućnost da se ona zbuni i navede se na neki od mamaca. Dakle, zaokrećemo u desno.
ispaljujemo dvije rakete, izbacujemo radarske mamce i obrušavamo se oštro prema dolje. Evo ga. Evo ga, naše 77-ice uspjele su pogoditi F-18, a njegovi Amrami su nas promašili. Znači da još jedan put sumiramo, kad smo došli otprilike u maksimalni domet ispaljenja naše rakete, koji je tu negdje kao i maksimalni domet Amrama, pretpostavili smo da je F-18 ispalio raketu na nas, makar to još naš prijemnik nije pokazivao. Nakon toga smo zakrenuli u lijevo za 30 stupnjeva. Kada se naš prijemnik radarskog upozorenja oglasio i javio da nas raketa Amram prati, to jest da je aktivirala svoj radar, zakrenuli smo opet u desno, ispalili smo dvije rakete R-77 i obrušili se oštro prema tlu, istovremeno izbacujući radarske mamce. Sada ćemo još dodatno pokazati ovu situaciju u aplikaciji koja se zove TacView. Ako ju nemate, preporučujem da ju svakako instalirate. To je jedna aplikacija koja snima sva kretanja u vašim borbenim misijama na DCS Worldu. Ona će se automatski povezati sa samim DCS Worldom i nakon što vi odigrate neku borbenu misiju, u My Documents će se snimiti jedan mali file koji onda možete otvoriti iz aplikacije TacView i možete pregledavati u ovakvom jednom 3D okruženju šta se točno događalo. Ona pokazuje zrakoplove, kopnene ciljeve, rakete i sve slično, sve što se događa zapravo na bojištu. Vrlo je korisna za analizu jer koliko god da imali dobru svjesnost o situaciji, nikad uvijek ćete primijetiti da se još nešto događalo čega uopće niste bili svjesni. Možemo ju pokrenuti. Znači sada vidimo, približavamo se jedan drugom. Tu ćemo malo sad ubrzati. Dok ne dođemo do trenutka. Sad tu negdje F-18 ispaljuje svoju raketu. Vidimo njenu brzinu. Znači za sad ide preko 3 maha. Mi smo zaokrenuli. I šta se sad događa? Znači mi idemo u ovom smjeru. I sad raketa mora također naglo zaokretati i presesti nas negdje ovako. Pritom okreće oštro u desno i vidimo da prilično brzo već gubi svoju brzinu. Sad tu već pala ispod 2 maha. U ovom trenutku mi se sad okrećemo nazad u desno. Ispalit ćemo sve rakete, a protivnički Amram, znači sada je zakretao u desno, sada će morati odjedanput oštro zaokretati u lijevo i prema dolje i gubiti još više energije. To je već prilično blizu. Mi ispaljujemo 77-ice i oštri manevar. Kao što vidite, Amram je sad tu već jako spor i jednostavno ne može nas pogoditi, a naše 77-ice su pogodile F-18 koji se katapultirao
Amram tu sad bespomoćno se obrušava prema zemlji i ne može više ništa. Nadam se da je ovo bilo korisno. Ostavite komentare ako ih imate, kliknite na like button i nastavite pratiti kanal Showtime 112.